Poštovani gledaoci, dobar dan i dobrodošli u novu emisiju GNN-a. U ovom izdanju bacamo svjetlo na nova zagađenja rijeke Bosne prouzrokovana nemarom klaonica smještenih u blizini toka ove rijeke. Poražavajuća je činjenica da pomenute industrije ne rade na sanaciji vlastitog otpada koji je izuzetno štetan kako po stanovništvo, tako i po okoliš. Pasivnost nadležnih organa da sankcionišu ova zlodjela čine da ideologija ne brini odnijeće to rijeka kod nas još uvijek surova realnost. Životinjski otpad koji je rijeka Bosna donijela do kakanskih naselja Papratnica i Doboj već danima predstavlja opasnost za lokalno stanovništvo. Ovaj problem se iz godine u godinu ponavlja u općini Kakanj, a niko ništa ne poduzima. Ovog puta dopis je upućen Federalnoj upravi za inspekcijske poslove još 26. jula, no odgovora još nema. Postoji sumnja da otpad dolazi iz klaonica koje se nalaze uzvodno od ovih naselja. Navodno se iz klaonica cijele godine baca otpad u rijeku Bosnu, no to se vidi tek u ljeto kad vodostaj rijeke Bosne opadne. Veliki problem za stanovništvo stvara to što je za vrijeme ljetnih vrućina sav taj otpad na doma kućama u spomenutim naseljima, te su stanovnici istih izloženi zarazama. Inspektor u Federalnoj upravi za inspekcijske poslove Mirsad Smajlagić potvrdio je da su dobili prijavu iz općine, te najavio kako će iduće sedmice već u utorak otići na ovo područje kako bi se ustanovilo ko snosi odgovornost za zagađivanje rijeke. On je istakao kako ne želi spekulisati o tome ko bi mogao biti odgovoran, dok se to ne utvrdi na licu mjesta. Na upit šta se čekalo 20 dana, odgovorio je kako su imali previše posla u drugim gradovima, te da je sad Kakanj došao na red po prioritetu. Ista priča dolazi iz opštine Zenica. Žitelji u rejonu bivšeg izbjegličkog naselja Banlozi, općina Zenica, upozorili su aktiviste udruženja Akcija građana Zenice kako je nekontrolisano ispuštanje materija opasno po okolinu sve učestalije, posebno tokom vikenda. Ogorčeni ponašanjem i inertnošću odgovornih u sprečavanju i kažnjavanju počinitelja, žitelji traže od nadležnih institucija da ovoga puta ne dopuste da ovakav zločin prema prirodi ostane prešućen. Pogledajmo šta je na licu mjesta zabilježila kamera aktivista Akcija građana Zenice. Danas 15. augusta 2010. godine nalazimo se na obali rijeke Bosna i možemo konstatovati još jedan veliki val zagađenja gdje se u rijeku Bosna ulijevaju nekakve nepoznate vode koje asociraju na vode koje se nalaze u blizini gore Trokuća. Ovo nije poželjno obzirom da se ovakve vode koje se ulijevaju narušavaju biljni životinjski svijet u rijeci Bosna. Neko bi trebao da zaustavi ovo zagađenje koje se ponavlja i koje u dane vikenda ima zabrinjavajući karakter. Smatram da ovo je jedan veliki test za odgovorne institucije, kako općinske, kantonalne, tako i federalne. Mislim da se mora na osnovu ovog snimka odmah reagovati i poduzeti određene mjere zaštite i zakonom predviđene mjere sankcije. Vrijeme će uskoro pokazati da li će mještani biti saslušani od strane vlasti ili će njihovi vapaji pasti na gluhe uši. Toliko za ovaj put, hvala na pažnji i doviđenja.